samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Konjunkcija Venere i Marsa 23. februara. Šta nam donosi? Venera i Mars će se poravnjati na nebu 23. februara u znaku Vodolije, usklađujući ravnoteže i aktivirajući ugovore srodnih duša. Venera je boginja ljepote, a Mars je neuništivi ratnik. Dok se spajaju 23. februara, mi ćemo osjetiti spajanje ove dvije nedjelje prije i dvije nedjelje poslije ovog datuma. Kada se Venera i Mars spoje, doživimo ponovno rođenje njihovih energija i ponovno buđenje ženskih i muških principa u nama. Ovo buđenje će nam pomoći da promijenimo svoje stavove prema našoj seksualnosti, našim odnosima i ženskoj i muškoj energiji u sebi. Sa ovogodišnjim pomračenjem u Ovnu i Vagi, ova zajednica Venere i Marsa može također pokrenuti lekcije i rast kroz koji nam je suđeno da idemo u znak partnerstva Vaga i znak neizvjesnosti Ovan. Venera predstavlja svetu žensku energiju. Ova energija živi u svima nama i cijeloj prirodi. Predstavljena je tjelesnim linijama, okeanskim talasima i procesom strujanja. To je taj intuitivni šapat, ta suza koja curi niz obraz, to otvoreno srce i putovanje lutalice. To je hladan povjetarac, šum kiše, mjeseca i tamnog noćnog neba. U astrologiji Venera je planeta ljubavi, harmonije, novca i ljepote. Njena energija nas inspiriše da se povežemo sa svojom unutarnjom boginjom, rasplamsamo svoj kreativni plamen, stvorimo bogatstvo i okružimo se ljepotom. Mars predstavlja svetu mušku energiju. Ova energija također živi u svima nama i cijeloj prirodi. Predstavljena je pravim linijama, čvrstim tlom i procesom poduzimanja akcije. To je naš racionalni um, sposobnost da govorimo svoju istinu, te stabilnost i sigurnost koji su nam potrebni da preživimo ovaj 3D svijet. To je toplo sunce, jarko plavo nebo i osjećaj postignuća dok zatvaramo oči na kraju dana. U astrologiji Mars se smatra planetom akcije, motivacije i neustrašivosti. Njegova energija nas inspiriše da krenemo naprijed, da prevaziđemo svoje strahove i da pronađemo svoje unutarnje samopouzdanje i snagu. Kako se Venera i Mars spajaju, kako možete stvoriti više ravnoteže između energija koje oni nude? Ako želite da ostvarite više ravnoteže u svom životu između energije Venere i Marsa, evo nekoliko savjeta. Unošenje više energije Venere. Idite na časove yin joge. Polako, duboko udahnite. Vježbajte da slušate svoju intuiciju. Provodite vrijeme u blizini vode, kristali punjenja ispod mjeseca. Povežite se sa fazom mjeseca, uradite neke vježbe za otvaranje srca, vježbajte ljubav prema sebi, osjećajte se lijepo, okružite se ljepotom, provodite vrijeme meditirajući u prirodi, čitajte, pišite poeziju ili pišite fantastične priče, jedite sirovu hranu, razmišljajte i provodite vrijeme sami, zanemarite liste poput ovih i samo radite ono što osjećate. Donošenje više energije Marsa. Radite treninge snage, aerobik ili neki drugi snažan oblik vježbanja. Vodite dnevnik ili pišite pisma da na papiru iznesete ono što vam je na umu. Sprovodite planove i postavite ciljeve. Uradite neke vježbe uzemljenja, kristali naboja pod suncem. Provodite vrijeme na planinarenju ili aktivnoj prirodi. Potrudite se, pobijedite svoje strahove. Meditirajte dok sunce izlazi, radite zagonetke ili druge igre riječima, jedite toplu, začinjenu hranu, provodite vrijeme sa prijateljima, usvojite stav mogu učiniti, konsultujte liste poput ovih. Posljednji put kada su se Mars i Venera poravnjali, bilo je to u martu 2022. Možete se osvrnuti na ovo vrijeme da vidite kako su se evoluirali vaši stavovi oko ljubavi, veza i neuništivosti i kako su se transformisali kvaliteti muških i ženskih energija u vama.
Mars i Venera u 2024. godini. Mars i Venera koji se spajaju u Vodoliji mogu izazvati rastuću potrebu da postanemo autentični i vjerujemo sebi, posebno u našim odnosima. Možemo se osjećati kao da više ne možemo živjeti za druge ili preuzeti očekivanja drugih. Evo nekoliko dugih potencijalnih manifestacija na koje trebate obratiti pažnju. Možemo naići na srodnu dušu ili blizanački plamen. Možemo stvoriti novu vezu s nekim. Možemo doživjeti duhovna buđenja koja su inspirisana ili potaknuta odnosima u našim životima ili slučajnim susretima. Možemo osjetiti rastuću potrebu da uravnotežimo ovaj osjećaj neizvjesnosti u našim odnosima. Potrebna je veća autentičnost u našim odnosima. Možemo prekinuti veze koje nam više ne služe ili koje smo prerasli. Neko značajan može napustiti naše živote kao signal da je vrijeme da započnemo novo poglavlje. Možemo steći uvid ili potvrdu o srodnim dušama ili blizanačkim plamenovima u našim životima. Rane srodne duše ili blizanački plamenova mogu se pojaviti radi zacjeljivanja. Više srodnih duša ili blizanački plamenova će se probuditi i stići na zemlju. Definicije srodnih duša i plamenova blizanaca također može evoluirati, a novi uvid u ovim posebnim dušama se mogu pojaviti. Susret Venere i Marsa je rijetka poslastica i vrijeme jedinstva, dvoje kosmičkih ljubavnika koji dolaze radi tog sudbinskog prvog poljupca. To je simbol za yin i yang univerzum. Iskoristite ovu energiju da pronađete svoju ravnotežu, kreativnost i motivaciju. Koristite je da se podsjetite da ste i vi dijete univerzuma i povezani sa svime što je oko vas. Sretno! Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.